Čitanje članka iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. siječnja 1914. sa naslovom Proročanstvo čije se ispunjenje približava. Ključni tekst, premda smokva neće više cvasti, niti će na lozi biti ploda, maslina će rod uskratiti, polja neće donijeti hrane, stada će nestati iz tora i neće u stajama biti krda. Ipak ću se ja radovati u Gospodu i veseliti se u Bogu spasenja svojega. Knjiga proroka Habakuka, 2. poglavlje, 2. i 3. redak. Cijela Habakukova molitva, zabilježena u ovom poglavlju njegova proročanstva, toliko je simbolična da bi bilo jedva u skladu s njom da riječima našeg teksta damo jasno, jednostavno tumačenje koje bismo inače bili skloni dati. To jednostavno tumačenje bilo bi da, iako su uvjeti bili takvi da je glad vrebala posvuda i nije bilo ništa od zemaljske nade, ipak Boži narod u bilo kojem trenutku i na bilo kojem mjestu radovao bi se Bogu i dao mu slavu. Međutim, činilo bi se vrlo čudnim da prorok završi cijelo poglavlje tako vrlo simbolično, s bilo čime tako jasnim i doslovnim kao što smo mi sugerirali. Stoliko slika u njegovom umu, čini se razumnim da riječi treba tumačiti u skladu s njihovim kontekstom i da bismo to trebali smatrati prorokovim izražavanjem nekih dubokih istina. Velik dio jezika Biblije je figurativan. I u našem općenitom razgovoru mi također koristimo mnoge simbole. Naprimjer, u Svetom pismu loza je simbol koji se koristi za crkvu. Kao što je naš Gospodin rekao, ja sam loza, vi ste grane. Ivan 15, redak 5. Stado Božje, ovce, uobičajeni su figurativni izrazi za istu klasu. Naš Gospodin govori o malom stadu, mi smo njegove ovce. Židove je psalmist David također nazvao Božim ovcama u psalmu 74. 1. stih i 79. 13. stih i tako dalje. Tako je s riječju maslina. Stablo masline spominje Sveti Pavao u ukazivanju na poseban Boži narod, njegov osobit narod, one koji su u odnosu s njim. On govori o prirodnom stablu masline. Pokazuje da je obećanje izvorno primijenjeno na židovsku naciju. U tebi, Abrahamu, i u tvom sjemenu će sve obitelji na zemlji biti blagoslovljene. Kaže da su zbog nevjere prirodne grane odlomljene. Tako nalazimo da i loza i maslina predstavljaju Kristovu crkvu s različitih gledišta. Kada malo stado otiđe s onu stranu zavjese, ovdje će i dalje ostati veliko mnoštvo Gospodnjeg naroda. Mnogi od njih će očito ostati u Babilonu dok vrijeme nevolje ne izazove pad Babilona. I s padom Babilona ovi će biti oslobođeni. Prije nego što im sve to bude jasno, oni mogu koristiti jezik našeg teksta, a kasnije to početi jasno shvaćati. U 19. poglavlju Otkrivenja o ovom se mnoštvu govori kako se veseli padu Babilona i govori veselimo se i radujmo i dajmo mu čast, jer je došla svadba Jaganjčeva i žena se njegova pripremila, redak 7. Sve stvari su im se činile kao neuspjesi,
ali sada vide da Boži plan nije propao, već je ispunjen. Zemaljske vladavine, neuspjeh. Crkva još nije blagoslovila svijet. Plod vinove loze hranit će svijet u nadolazećem dobu. Ni maslina, ni loza neće dati život svijetu u današnje vrijeme. To će doći u novoj rasporedbi tijekom mesijanske vladavine. Gospodin je upotrijebio riječ polje kako bi predstavljao svijet. Polje je svijet. Svijet se nadao da će poboljšati stvari. Nadali su se da će uspješno upravljati stvarima. I tako su niknula razna univerzalna carstva. Prvo su Babilonci pokušali dati svijetu bolju vladavinu, ali njihovi napori nisu bili od koristi. Onda su Medici i Perzijanci pokušali i također nisu uspjeli. Zatim su Grci, a kasnije i Rimljani preuzeli uzde univerzalne vlasti i isto tako nisu uspjeli. Zatim su... Konačno se javilo papinstvo koje tvrdi da je kraljevstvo Kristovo koje će vladati svijetom. Nije uspjelo. Posljednjih godina socijalizam se isturio naprijed, rekavši da može poboljšati svijet. Ali izgledi za društveno poboljšanje nisu ništa bolji. U stajama neće biti krda. Izraz krda u stajama čini se malo nejasnim. Sveto pismo poistovjetilo je našeg gospodina Isusa s juncem, a u nadolazećem dobu čovječanstvo po postizanju savršenstva simbolički će predstavljati junac. Sugestija proroka Davida je da će čovječanstvo tada ponuditi junce na Božjem oltaru, Psalam 51, 19. stih. To se ne može odnositi na crkvu u današnje vrijeme, jer u tipu dana pomirenja crkvu predstavlja jarac, a našeg gospodina, savršenog čovjeka kada je njegova žrtva bila prinešena, predstavlja junac. Ali na kraju sljedećeg doba, kada će svijet biti savršen, ponudit će junce na oltaru. To predstavlja kako će čovječanstvo napraviti potpuno posvećenje sebe, svojih savršenih sposobnosti. Ne znamo ništa bolje u primjeni junca od onoga što je sugerirao psalmist. Na kraju ovog evanđelskog doba, kada će sva crkva prijeći s onu stranu vela, neće biti savršenih ljudi. Drugim riječima, biti će vrijeme kada će crkva biti proslavljena i kada se drevni dostojnici još neće pojaviti. Ljudi će stajati zaprepašteni, ne videći izlaz iz svojih nevolja. Samo oni koji imaju svjetlo gospodinove riječi moći će uopće shvatiti stanje. Oni koji će tada razumjeti veliko mnoštvo, radovat će se u gospodinu. Oni će biti u stanju vjerovati u Boga, iako su uvjeti u svijetu uznemirujući, a drevni dostojnici još nisu ovdje da preuzmu stvari u svoje ruke. Vidjet će da uvjeti zaista vode do velikog blagoslova, da je veliko vrijeme nevolje nužna priprema za blagoslov. I oni će reći, radujmo se i veselimo se gospodinu, jer se nevjesta spremila. Vidimo u tom proslavljenju crkve početak velikog blagoslova. Uskoro očekujemo da ćemo vidjeti drevne dostojnike ovdje. Tada će doći ispunjenje svih Božjih milostivih obećanja. Dakle, nećemo klonuti u srcu, već ćemo imati povjerenja u gospodina. Naš gospodin Isus govorio je o velikom mnoštvu, ludim djevicama, u svojoj propovjedi na gori, Matej 7, reci 21-23. Nakon što posljednji član malog stada ode s onu stranu vela, veliko mnoštvo će se skroz probuditi i reći će, gospodine, gospodine, možemo li mi ući? Spremni smo sada, dragi gospodine. Vidimo gdje smo pogriješili. Vidimo sada stvari drugačije. Shvaćamo koje smo povlastice i mogućnosti za žrtvu nekoć uživali, ali smo ih propustili. Možemo li ući sada? Ali gospodin će odgovoriti, odstupite od mene. Ne prepoznajem vas. Ova riječ
odlazite ne znači da će otići u vječne muke kao što smo nekad mislili. Gospodin ne kaže odlazite prokleti, jer proklet znači biti odvojen za kaznu. On samo kaže odstupite od mene. Kraljevstvo nebesko je drugdje, Matej 25, reci 1-12, uspoređeno sa 10 djevica koje su uzele svoje svjetiljke i izašle u susret zaručniku. 5 ih je bilo mudrima i uzele su ulje u svojim posudama sa svojim svjetiljkama, ali 5 su bile lude djevice i nisu uzele ulje sa sobom. Kada je mladoženja došao, lude djevice su rekle mudrima, dajte nam svoje ulje, jer su se naše svjetiljke ugasile, ali one to nisu mogle učiniti. Imale su dovoljno samo za vlastite svjetiljke. Nakon što su mudre djevice ušle s mladoženjom, vrata su bila zatvorena. Onda su došle druge djevice govoreći, gospodine, gospodine, otvori nam. Ali on je odgovorio, uistinu vam kažem, ne poznam vas. Ove riječi našeg gospodina, ne poznajem vas, ne znače da to nisu bile djevice. Što one znače? On misli da nakon što je prepoznao svoju nevjestu, on ne poznaje ni jednu drugu ženu. Oni žele biti prepoznati kao dio nevjeste, a gospodin kaže da ih ne prepoznaje. Moja nevjesta je kompletna. Dakle, klasa ludih djevica je odbačena s mjesta u klasi nevjeste. Ali oni su primljeni kao suradnici i pomoćnici. Njihovo odbacivanje će im dati razlog za tugu. Shvativši da su im vrata mogućnosti zatvorena, plakaće. O, izgubili smo veliku nagradu. Mogu postati malodušni. Ne znamo. Tuga preokrenuta u radost. Ali ovo veliko mnoštvo je poslije prikazano kako govori budimo sretni, radujmo se, veličajmo Boga jer je nevjesta uzeta. Ako im bilo tko kaže, ali vi niste iz klase nevjeste, njihov odgovor može biti, ipak, blagoslovi dolaze svima, čak i nama. Klasa nevjeste su prvine Božjeg naroda. Sami smo krivi što nismo uspjeli ući u razred nevjeste. Da smo vidjeli prije nekog vremena, kao što sada vidimo, težili bismo i ne bismo podbacili. Ne bismo slušali što Babilon ima za reći. Mi bismo trčali sa ustrajnošću trku postavljenu pred nas. Bili smo ošamućeni doktrinama demona, 1 Timoteju 4, redak 1. Drago nam je da smo sada probuđeni. Radujemo se što se je Božji plan tako veličanstveno razvijao. Naše svjetiljke sada gore. Blagoslovljeni smo kao nikada prije. Budimo sretni i radujemo se što je nevjesta proslavljena. Stada nestalo iz tora. Stada će nestati iz tora. Kada se primjenjuje na izabranu crkvu, to se gleda sa zemaljskog stajališta. Postoji zemaljski tor i nebeski tor. Sada smo u stadu na zemlji. Moramo umrijeti kako bismo ušli u slavu koja nam je obećana, ući u nebeski tor. Naš gospodin Isus je bio odsječen od zemaljskog tora kada je umro. I kao s našim gospodinom, tako je i s nama. Moramo biti odsječeni iz tora ovdje prije nego što uđemo u tor iznad. Može se činiti velikom mnoštvu u neko vrijeme kao da sve stvari propadaju i da se ništa ne događa, ali s Božjeg stajališta smokva će pupati i maslina će donositi svoj plod. Neće biti pobačaja Božjih namjera. Crkva će dostići njezino potpuno proslavljenje, a zatim će loza donijeti veličanstveni, zreli plod za cijelo čovječanstvo. Čitali smo članak iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. siječnja 1914. godine.